Sinoć smo došli u Budvi od trenutka kad smo stigli, dosta smo lijepo prihvaćeni i veoma se osjećamo dobrodošli ovdje. Inače je rekao prvo na srećan Uskrs, sam preskočio, i dosta ih stari grad podsjeća na stari grad Hanje. Vidi se venecijanski stil gradnje i da mnogo je lijepo, za prvi su fantastični.